Hvala Tajdine, prije svega dobar dan tebi, dobar dan svim našim cijenim gledateljima. Tako je, u narednim minutama govorit ćemo o radovima na području općine Novo Sarajevo. Nalazimo se ovdje na mostu Malta, ovdje su jučer započeli radovi koji će se protezati sve do zgrade općine Novo Sarajevo. Više o tome u narednim minutama razgovaramo sa pomoćnikom načelnika općine Novo Sarajevo u službi za komunalne i stambene poslove i saobraćaj, Nihad Bakalović. Prije svega, dobar vam dan, evo, hvala vam što govorite za program televizije Sarajevo. Dobar dan. Evo, kako smo i rekli, jučer su započeli radovi, evo, nalazimo se na mjestu odakle su zapravo i počeli radovi na rekonstrukciji pješačke staze na području općine Novo Sarajevo. Šta možemo reći o ovome projektu? Znači, prije svega radi se o sanaciji pješačke staze na lokalitetu Mosta Malta do zgrade općine Novo Sarajevo i sanacija se radi u okviru utroška planiranih budžetskih sredstava za ovu vrstu poslova koje je u nadležnosti naše službe. Izvođač su Sarajevo putevi, nadzor je Smajić inženjering i kao što vidite radovi su počeli onako kako treba i nadamo se da će nas poslužiti vrijeme u tome svemu da okončamo radove na najbolji način. Evo, rekli smo jučer su započeli radovi, koliko vremena će biti potrebno da se odradi ovaj dio pješačke staze do zgrade općine Novo Sarajevo? Od prilike prema navodima izvođača potrebno će biti oko 10 dana da se radovi okončaju. Naravno, u tome i svemu se nadamo da će nas poslužiti vremenske prilike, što su jako bitan faktor za to sve. Evo, mi se iskreno nadamo, ovih dana aktivno je na nivou cijelog kantona Sarajevo, mnogo se radi na području općine Novo Sarajevo. Jučer su započeli radovi i u ulici Ložioniška, evo, također na području općine Novo Sarajevo. Radove izvodi Ministarstvo saobraćaja. Šta možemo reći o ovome projektu i njegovom značaju za općinu Novo Sarajevo? Tako je, u ulici Ložiončka radi se na obnovi i investitor su Direkcija za ceste kantona Sarajevo. Radi se cesta u dužini oko 400 metara, što podrazumijeva obnovu, znači kompletne asfaltne baze i inače horizontalne i vertikalne signalizacije. A evo, iskoristit ću priliku da smo prošle sedmice okončali radove u ulici Radnička, gdje se radilo obnovi dotrajalo kolovoza. Radovi su protekli u najboljem redu i svakako u to sve moramo ubrojati i pješačke staze koje smo uradili u okviru onih djelatnosti koje mi imamo. Nadalje, svakodnevno radimo poslove koji se odnose na implementaciju postavljanja horizontalne i vertikalne signalizacije, elaborata saobraćajnih signalizacije. Radimo na sanaciji pješačkih staza, radimo na sanaciji ovih mostova. I u nadležnosti su nam dva mosta i trenutno je u fazi javna nabavka. U konačnici ćemo izabrati izvođača koji će implementirati taj ugovor koji budemo zaključili s njim. Spomenuli ste dva mosta za koje čekate javnu nabavku. Da li ima još projekata na koje čekate, koje bi se trebali raditi u narednom periodu? Evo, kako smo rekli, lijepo je vrijeme. Da li ćete se u narednim danima započeti neke nove projekte na području općine? Pa mi u suštini radimo ono što je nama predviđeno budžetom i radimo ono što nam je predviđeno kroz plan javnih nabavki. Svakako ćemo se truditi da svi ti projekti koji su predviđeni planom javnih nabavki do kraja godine budu okončani, a tiču se konkretno saobraćaja. Što se tiče naredne godine, znamo ovaj projekat obnove Wilsonovog šetališta, to su tražili građani mjesne zajednice. Da li ima još projekata za koje građani traže da se uradi njihova rekonstrukcija? Pa građani su u javnim nastupima u okviru budžeta, u okviru rasprava za budžet iznijeli jako puno svojih prijedloga. Javne rasprave su okončane prošle sedmice i mi ćemo na kraju sumirati sve te prijedloge. Naravno, izabrati prioritete koji su projekti najprioritetniji za građane i u tom smislu ćemo djelovati i kroz budžet i kroz plan javnih nabavki. Evo, kako ste zadovoljni samom realizacijom ove godine svih poslova koje ste imali kroz budžet? Pa u suštini sve ono što smo planirali i realizovali smo se, tako ćemo se truditi i u budućnosti do kraja ove godine.
zadovoljstvo na nekom zavidnom nivou. Naravno, kao u svakom poslu imate određenih problema, ali trudimo se naravno da ih riješimo i da okončamo posao onako kao što je treba i kao što je najbolji način. Gospodine Bagaloviću, hvala vam puno za izdvojeno vrijeme što god za program Televizije Sarajevo i želim vam svakako puno sreće u radu. Hvala vama. Evo, Ajdine, poštovani gledalci, u proteklim minutama naš sagovornik je bio pomoćnik načelnika općine Novo Sarajevo i službe za komunalne i stambene poslove i saobraćajnih Nihad Bakalović. Kako smo i rekli na samom početku, jučer je započela rekonstrukcija pješačke staze od mosta Malta pa sve do zgrade općine Novo Sarajevo. Rok za završetak radova je nekih desetak dana. Kako smo rekli, lijepo vrijeme, vjerovatno nadamo se da će poslužiti i sve u općini Novo Sarajevo, ali izvođača radova, da će radovi biti završeni na vrijeme kako bi svi građani koji budu koristili ovu ovdje pješačku stazu zadovoljno i sigurno šetali. Evo da sami kraj da spomenemo još, pošto je sada nekako ona saobraćajna špica koju očekuju naši građani, 20 do 4 je, čini mi se, na ulicama glavnog grada naše zemlje i dalje nema velikih gužvi. Kako i očekujemo, negdje iza 16 sati, 16.30, bit će najveća špica saobraćajna ovdje na ulicama glavnog grada naše zemlje. Moramo spomenuti, evo rekao da se nisam naspavao sinoć, ni ja kao što nisam naspavao ni ti. Izašao sam napolje i zaista mi je pomoglo ovo lijepo vrijeme, iako je evo, 14. novembar, 14. studeni. Vani je lijepo vrijeme u Sarajevu, ugodna je temperatura. Nadamo se da u narednim danima će biti također lijepo vrijeme i ugodna temperatura, da se svi oni radovi, evo, što se tiču saobraćaja iz svih ulica koje se rade u glavnom gradu naše zemlje, kako bi oni bili završeni prije samih kiša i snjegova koje neki očekuju, a neki ne očekuju.